počela je škola, a ja još uvijek sanjam o bezbrižnim ljetnim danima. U školi se nikako ne mogu skoncentrirati. Misli lutaju, slava bježe, a glava... Ona još spava. Sigura sam da se i vi osjećate tako. Srećom, imam odlične savjete i brzo rješenje za vaše školske brige. To su vježbe za koncentraciju i brže pamćenje. Obećavam vam da je lako i da ove vježbe može raditi baš svatko. Ove vježbe možete izvoditi kod kuće, prije odlaska u školu, pod školskim odmorom, samostalno ili u društvu. Postavimo ruke u ovaj položaj i samo ova dva prsta izmjenjujemo. I naravno ubrzamo. Ovo je položaj. Ova ruka kao da zovemo učiteljicu i da pokazujemo u to. I polako mijenjamo. I onda malo ubrzavamo. Znači, stavimo, kaže prstom palac, tako i gore, i onda se samo penimo i ubrzamo. Pljesnemo. Desnom rukom dodirnemo lijevu nogu i lijevom rukom dodirnemo desnu nogu. Isto tako i iza. Jednom rukom možemo trbuhu, a drugom udarom u glavi.